dječaku sa posebnim potrebama. Osnovna škola Brodarica. Dobro. Nažalost, grad Šibenik ne financira, daje plaću. Dobro. Jel može biti od vaše strane da toj djeci, tim roditeljima i meni pomognemo koliki ima još veći potreba, sve više i više djece? Slažem se i to bi trebalo biti plaćeno s državne, državne razine. Na tom nešto poduzeti. Na tome ćemo poduzeti, to je dio našeg programa kojeg je naša Marija Selak Raspudić napravila. Posebno smo posvetili jedno poglavlje, dakle, i osobama s teškoćama i djeci s poteškoćama u razvoju, i zato ćemo se sigurno založiti. To vam isto ovo kao s vrtićem. Dakle, da odgojiteljice, na primjer, tražimo nekakav standard, priča se o besplatnim vrtićima, a odgojiteljice plaćaju gradovi umjesto da država to preuzme kao obvezu. Imamo situaciju, na primjer, da odgojiteljice u Sinju imaju zbog dobrog gradonačelnika visoke plaće, a negdje drugdje imaju lošije plaće. Rade isti posao, brinu se o našoj djeci i moraju biti jednako plaćene. Zato i predlažemo u svom programu, kada govorimo također o tome da svaki građanin ove zemlje vrijedi isto, nama svako dijete vrijedi isto i ne može biti, dakle, da ako roditelj ima veća primanja, mi sada imamo sustav poreznih olakšica što ide u korist onih koji imaju veća primanja. Svako dijete vrijedi isto, zato se zalažemo za uvođenje jedinstvenog dječjeg doplatka, da po svakom djetetu, ovisno o tome, dakle, koliko djece imate, svako kućanstvo dobiva od 80 eura po prvom djetetu, onda 103 eura drugo i tako dalje. Svjesni smo tog problema, rješavat ćemo probleme, imamo konkretna rješenja, najbolji program kojeg su pohvalili stručnjaci analitičari, i ovom ćemo voditi računa, i hvala vam, evo. Hvala i vam.